Naime, ne dovodeći pitanje njihovo znanje i dobro poznavanje zagrebačkog holdinga od ranije, i iako smo se dogovorili o strateških ciljeva koji su bitni za stabilizaciju zagrebačkog holdinga, došlo je do sve teže suradnje, posebice zbog različitih koncepcija vezanih za upravljanje. Oni su teško surađivali sa novim članovima, novo izabranim članovima uprave. Podsjećam, to je troje članova uprave koje smo mi izabrali na javnom natječaju nešto više od mjesec dana. Isto tako su teško surađivali sa članovima nadzornog odbora koje smo izabrali, a onda u konačnici i sa nama. Različite vizije o upravljanju holdingom, međutim ne bih htio danas ići bilo kakve detalje, jer mislim da nikome nije u interesu da se ovo sad pretvori u nekakav ping-pong. U svakom slučaju, mi kao skupština zagrebačkog holdinga imamo pravo u bilo kojem trenutku razriješiti bilo kojeg člana uprave ukoliko on ili ona nema više naše povjerenje, i to smo mi.